tome i pjesme govore o tome, o tom prelasku između onoga što osjećaš pa to prevedeš u riječi. Ali postoji tu jedan trik, jedan ključ. Samo se autentične emocije mogu pretvoriti u dobre rečenice. Samo autentične emocije, znate. Ako ne govorite o autentičnim emocijama, nego izmišljate neke emocije, onda se to zove kič. I to nema smisla, znate, nema smisla. Ono što vi dok izražavate tako jer zbilja tako osjećate. To je ljekovito. Umjesto te riječi autentično, mogli bi reći i iskreno, mogli bi reći stvarno želiš iskazati što u tom trenutku osjećaš. Riskiraš, jer nije svaki put ni ugodno, znate, priznat da imaš neki osjećaj. To je jedan rizik, ali taj se rizik, evo, pjesnika je tu, isplati. Ja? Isplati se nešto reći. A onaj drugi koji taj rizik razumije i koji to onda pročita, onda na taj način, kao da ste proširili u još jedan svijet. Ovaj naš svijet koji mi živimo, nam je premali i preuzak. I onda mi smo kapetani daljinskoga, znate. Pa ne valja mi ovo, pa na drugo, pa ne valja mi ovo, pa na drugo. Ili, ja sam bila nedavno u Zlatnoj ligi, pa sam tamo rekla, pa je rekao Božo Sušec da sam opisala njega. Ljudi nekad ovako misle, joj, knjige, da, knjige, joj, Sandra je rekla ova je dobra, Ljubica je rekla ova, Mara je rekla ova, i sad ja navalim sebi na noćni ormarić 7 knjiga, ne čita ništa. Pa to je kao kakao, znate, to je stresno još ti stres stvaraju te knjige. Uzmi prvu stranicu, 3 rečenice, uzmi 5. stranicu, 3 rečenice, 10., 15. I ako ti se ova knjiga ne sviđa, znate koliko knjiga ima? Bit će jedna koja će se sviđati. Ne treba odustati. Kažu da su knjige poput vode i da oni pronađu put